Dobar dan, cijenjeni gledatelji, dobro nam došli u Vruću liniju. Današnji tmurni dan nije nešto stvoren za obilaske, za šetnju vani, no mi ćemo ipak progovoriti o tom dijelu našega grada i njegovih potencijala, a vezan je uz turizam. Naime, Osijek je prošle godine proglašen za najbolju kontinentalnu turističku destinaciju. Prebacili smo magičnu brojku od 100.000 noćenja u našem gradu, što nije zabilježeno, evo, barem u zadnjih 25 godina, vjerojatno je i puno upitno je li i ranije bilo toliko noćenja. Sve su to teme koje nam otvaraju mogućnost da evo popunimo idućih 50-ak minuta i u Vrućoj liniji sa direktorom turističke zajednice našega grada, Sašom Uranjekom, popričamo o svemu ovome. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i vama svim gledateljima Osječke televizije i hvala na pozivu. Znamo da se naravno uvijek se to ističe i tako i jest, kontinent ne može mjeriti sa morem kad je turizam u pitanju, nije to samo kod nas, u većini zemalja koje imaju i kontinentalni i taj primorski turizam, međutim svjedoci smo isto tako da kontinentalni turizam raste i ovdje u ovom našem kraju, ali isto tako i u ostalim dijelovima Hrvatske. Stoga ova nagrada koja nam je došla za najbolju kontinentalnu destinaciju ima svoju težinu. Kako je uopće došlo do toga, što su ljudi koji su ocjenjivali i procjenjivali i na kraju zaključili da jesmo najbolji vidjeli u našem gradu? Pa da, evo, dobro pitanje. Dakle, mi sa ponosom ističemo taj rezultat koji je grad Osijek dobio prošle godine u organizaciji Ministarstva turizma, Hrvatske turističke zajednice i HGK. Prijavili smo se i prvi puta zapravo, moram reći, u toj kategoriji kontinentalnog odredišta ili turističke destinacije, kako se to popularno zove. Moram reći da grad Zagreb nije sudjelovao u tome. Oni su se zapravo kandidirali za najuspješniji advent i top događanja. Tako da se tu zapravo otvorio put gradu Osijeku, ali mogu reći dakle da komisija koja je dolazila, to je bio zapravo završni dio. Prvo smo kandidirali uopće se kao grad, potom su se valorizirale brojke, kapaciteti u Osijeku, što je to sve novoga što se dogodilo u proteklih nekoliko godina. Onda smo imali i prezentacije u Ministarstvu turizma, da bi potom u samom finišu tog natjecanja došla i komisija koja je pogledala grad Osijek. Nije bilo lako zapravo u manje od cijelog dana, dakle pola zapravo dana, pokazati sve ono što Osijek ima, ali smo evo pokušali napraviti jedan program koji je pokazao i ulaganje javnog sektora, što je to sve novo napravljeno u smislu da Osijek bude ljepša, atraktivnija turistička destinacija, što tu novoga ima u poduzetničkom sektoru, kako su to nova ulaganja, novi smješteni kapaciteti, nove kušaonice, novi restorani, neki naši brendovi ili autohtoni prepoznatljivi proizvodi koje grad ima i dakako probali smo ono što se kaže red sira, red šunke ili slanine, tako smo malo red razgledanja pa neko kušanje. Znači smatramo da smo i mi kao središte ovoga dijela Hrvatske jedna izuzetno prepoznatljiva gastro destinacija. Stoga smo pokušali, evo, da ne bi bilo previše, pa ono u par mjesta pomalo, pa onda između toga ponovno razgled, upoznavanje, informiranje komisije o svemu tome šta Osijek ima i mogu reći neopterećeni rezultatom. Na kraju dana smo onako shvatili da smo ostavili dobar dojam ili doživljaj tim ljudima, a što je možda suština zapravo svakog posjeta kad negdje idete, kako ste doživjeli tu priču, kako ste to ostavili u sjećanju i neopterećeni smo ih pozdravili, poslije evo uslijedila nagrada. Ona je na neki način, mogu to slobodno reći, zapravo poticaj za dalje. Priznanje, dakle, svima onima koji se trude, svim turističkim djelatnicima, ali kažem i gradu Osijeku na ulaganjima u projekte koje smo isto tako pokazali, od Vodenice na Dravi, od stare pekare u Tvrđi koja se obnavlja, od novih projekata koje smo najavili sa Kuntala park i obnova secesijske baštine, pa su zapravo vidjeli da se tu ozbiljno promišlja to sve skupa. Pokazali smo im i svjetleći most po noći koji je zaista čaroban sa one strane Drave, bastione ispjeskarene i osvjetljene kao jednu zaista neprocjenjivu baštinu stare Tvrđe, ali vidjeli su i život u toj Tvrđi. Baš se
pogodilo da i kruzeri dolaze, to popodne su bili. Neki drugi posjetitelji individualni. Obišli smo utvrđi nekoliko kušaona, pivnica, restorana, različitih dakle, stilova i nešto smještaja. Vidjeli su da se i tvrđa obnavlja i dalje, da planovi postoje. Razgovarali smo sa nekoliko poduzetnika koji su dali neka svoja zapažanja i osobno čim se bave, kako gledaju na stvar dalje. I evo, kažem, od možda neke kušaone kraft scene do muzeja okusa, jednog zaista respektabilnog turističkog objekta gdje smo zapravo dan završili. I onda sam stekao dojam da su ti ljudi rekli ovdje se puno toga događa i mislimo da ste na pravom putu, da tom jednom sinergijom javnog i privatnog sektora, dodatnom promocijom koja nam kronično nedostaje ili bi bili zapravo u obavezi ju raditi, pa stoga evo i ovakve emisije su vrlo korisne, ponajprije i zbog naših sugrađana. Znate, svi smo mi na neki način promotori grada u kome živimo. Kada govorimo sada o toj promociji, ova nagrada nosi li sa sobom nešto po tom pitanju ili je to samo nešto čime se mi možemo pohvaliti? Hoće li turistička zajednica, Hrvatska turistička zajednica i Ministarstvo turizma možda zbog toga dodatno pomoći gradu Osijeku po pitanju promocije sadržaja? Pa u svakom slučaju da smo i mi to osjetili kao jedan, kažem, poticaj koji sada otvara ovu 2018. godinu kao, dakle, aplikaciju na neke natječaje i vezano za oglašavanje, ali i za traženje sredstava kako bi u grad Osijek doveli u suradnji sa Hrvatskom turističkom zajednicom i turističke novinare i ono što je također vrlo važno, a to su agenti, odnosno predstavnici turističkih agencija koji nude što naši ovdje, što iz drugih sredina, koji nude Osijek, koji nude Slavoniju i Baranju. Moram reći da smo mi tu zapravo u jednom dobrom položaju spram i okolnog prostora oko nas, koji je također turistički vrlo značajan, jer i Baranja je dobila u onom ruralnom smislu priznanje i mislim da je to jedna dobra sinergija. Kad me pitate što se tiče same nagrade, meni je neobično drago, dakle, da je prilikom posjete, dakle, Vlade Republike Hrvatske Osijeku za njegov rođendan se gradonačelnik u dobrodošlici premijeru obratio otprilike riječima dobrodošli u grad Osijek, grad koji je dobio, dakle, to priznanje prestižnog turističkog odredišta, ali i grad prvog hrvatskog piva i grad prvog tramvaja. Znači, to su neki proizvodi, neke činjenice, neka baština koje bi svi mi trebali u nekim prigodama, kad je to zgodno naglasiti, se pohvaliti. Jer to je ono što imamo. Mi smo grad parkova, grad na rijeci Dravi, grad koji su mnogi novinari turistički ocijenili vrlo lijepim. Onako leži, kako i pjesma kaže, miran i tih u Dravu. Ja? I imamo brojne, dakle, te lijepe vizure, imamo pitome ljude, miran, dobro došlicu, dakle, poželi svakim svojim segmentom, grad sveučilišta, grad poduzetnika, grad kulture, grad sporta. To je također važno reći, spomenuli ste ova noćenja koje smo zaista, evo, zadovoljni nikada kad se prebrojavaju, dakle, a pogotovo na ovaj način jedinstvenim sustavom tog vizitora. Nismo imali takve brojke, zato su dakako zaslužni naši gospodarstvenici koji su organizirali niz gospodarskih skupova gdje je grad Osijek bio domaćin. Brojni su tu i sportski događaj. Sve se to zbraja. Znate, nije to bio jedan nekakav trenutak, pa to je sad učinilo tu brojku. Da, to je specifika u biti kontinentalnog turizma, da je to 365 dana u godini, a ne kao što smo navikli na moru, onaj ljetni bum tijekom 3 mjeseca, a onda nakon toga svojevrsno zatišje. Ova brojka od 100.000 noćenja, dakle, ne posjetitelja u našem gradu, nego noćenja, demantira u neku ruku i one kuloarske priče kako ti turisti dođu u naš grad autobusom, dođu do tvrđe, izađu iz autobusa, obiđu tvrđu, sjednu u autobus i odu dalje. Da, to su noćenja, dakle, ostvarena u našim smještenim kapacitetima, hotelima, apartmanima, pansionima i sličnim objektima. I naše statistike govore, dakle, da je prosječno jedan dolazak ima dva noćenja. Mm-hmm.
Što se tiče ovih dnevnih gostiju, njih na oko se vidi. Tu recimo su dominantni zato što su u grupama i kruzerski da. Posjetitelji koje ne evidentira taj sustav. Dakle, dolazaka je daleko više da. Koji nisu u tom, kažem, kategoriji noćenja. Školske ekskurzije, neki drugi organizirani dolasci i individualni gosti. Cikloturisti na oko su primjetni u posljednjih par da. Godina. To je također jedan trend u porastu. Oni prolaze kroz Osijek, neki i odsjednu tu. Nije to da se samo dakle šeće, ali kažem dominantno dakle razlog dolazaka su za sada ipak gospodarski, sportski i kulturni sadržaj te sada nekoliko manifestacija koje također imamo u porastu. Valja naglasiti znači da smo mi grad u kojem se evo posljednjih godina u sportskom smislu događa da smo imali jedan Davis kup koji da. Nikada nije bio u Osijeku. Da nam nogometni klub igra sve bolje, pa onda i na neki način dolaze određeni sportaši, ovamo neki sportski da. Novinari, neka publika. Mi smo grad koji ima vrijednu baštinu u sportskom smislu u gimnastici. Gimnastički klub, da. I ono što možda se uvijek slabo kaže, a važno je, najstarije sportsko društvo koje grad Osijek ima je streljačko društvo. Mm-hmm. Imamo jednu sjajnu streljanu, koja ima mogućnosti svjetskih i europskih kupova, a to su zapravo jako dobri turisti. Da. Oni, njihova nadmetanja traju dosta dugo, onako mirni su, obave svoje i puno vremena provedu u razgledu grada, u obilascima, restorana, kušaonica, kafića i ostalo. I stoga ono apeliram na sve, dakle, sudionike koji mogu donositi odluke da podržavaju Osijek kao grad sporta, ali i grad sveučilišta, jer dosta dolaze i studenti u razmjenu, dosta dolaze neki gostujući predavači, a svi oni ostvare ta noćenja. Dakle. Da. Kada govorimo o noćenjima, naravno tu su ključni smještajni kapaciteti, pa ćemo evo kroz minutu dvije uključiti i prvog telefonskog sugovornika. Rekli ste i sami u uvodu, hotel Mursa prije nekoliko godina je zatvoren, u biti od baš velikih hotela. Jedini koji onako dobro, kvalitetno radi jest hotel Osijek i tu mu je uzbok hotel Waldinger. Ovo sve ostalo bismo mogli reći da su manji hoteli. Tako je, da. Nažalost je to tako, ali opet na sreću poduzetničke dakle, aktivnosti posljednjih nekoliko godina su u značajnoj mjeri premašili taj nedostatak od 220 ležajeva koliko ima mm-hmm. hotel Mursa i Osijek danas broji preko 1200 i nešto kreveta. Ali su to, kažem, manji objekti, apartmani pojedinačni od nekoliko soba, ali svi oni zapravo skupa čine jednu sinergiju. I grad Zagreb ima jako puno tog malog smještaja. Da. Evo vidim sada imamo na telefonu gospodina Berislava Mlinarevića. Dobar vam dan i dobrodošli u program Osječke televizije. Dobar dan svim slušateljima i gledateljima Osječke televizije. Recite nam, kako ste vi kao hotelijer zadovoljni sa prošlom 2017. godinom? Kao hotelijer sam zadovoljan zato što smo išli negdje sa 15% smještaja, znači broja soba, išli smo gore. Mm-hmm. Mada toliko financijski nismo mogli ići paralelno u odnosu na standardnu cijenu soba, jer nam se stvara u novije vrijeme reći nelojalna konkurencija koja se privremeno bavi ovim poslom i jednostavno su uskočili kao dodatni smještaj za grad Osijek, jel? No, logično, ako neko preko interneta vidi nekakvu cijenu koja je njemu niža i u pravilu su išli sa nižim cijenama od hotelskog smještaja, naravno da mogu i sa nižim cijenama, ne nude o potpunu uslugu, a tu govorimo o 24-satnom dežurstvu, ne znam, o objektima koji se nadovezuju na hotel, to su restorani, to su doručkovone. Doručak je u pravilu slabiji nego kod nas i oni su išli s tim nekakvim mogućnostima u nižoj cijeni, naravno da je gostu koji samo želi platiti nižu cijenu prvo prihvatljivo ta vrsta noćenja, reći ću. Dok, ne znam da ste vidjeli novu tablu na hotelu Waldinger,
je biznis hotel, dok poslovni ljudi u novije vrijeme sa, reći ću, lošim iskustvom, to ne mora biti, opet da se neko ne bi uvrijedio, jer ima predivnih apartmana pojedinačnih u gradu sređenih po nižoj cijeni, mogu reći da su ti isti gosti koji su iskusili nekako iskustvo u zavijenom nekakvom sendviču za doručak koji ih čeka u frižderu, ne znam, ili kuhinja koju su stavili nareske i slične proizvode koji su u pravilu samouslužnog karaktera. Vi ne znate ko je nikako to uzimao rukama ni ispred vas ko je bio, dok je to malo transparentnije i drugačija priča u hotelu koja je kompletniji po meni po usluzi. Sadržajniji po usluzi, ima dodatno recimo fitness, sauna, jel? Da. Nekakve dodatne sadržaje koje nas konačnici koštaju, koje mi moramo i naplatiti. Zbog toga smo mi skupi. Ali, evo, kažem, bez obzira na sve, ipak se držimo u korak s vremenom. Imali smo nekih 15% noćenja više, mada financijski nismo u toj istoj mjeri pratili, znači financijski efekt. Rekli bismo u biti svakom ovdje u ovoj priči da definitivno cijena znači kvalitetu. Sami ste spomenuli poslovne ljude koji najčešće odsjedaju u hotelima, posebice ako je riječ recimo o raznim kongresima i sličnim događajima organiziranim upravo za njih. Kako ste vi zadovoljni po tom pitanju sa upravo tim organiziranim događajima na području našega grada koji vama osiguravaju goste u hotelu i što bi prema vašem mišljenju se moglo napraviti da takvih gostiju bude još više? Ma vidite, Osijek kao kongresni grad je vrlo, vrlo teško bez obzira na hotel Osijek koji je hotel sa većim kapacitetima. Mislim da ne možemo primiti niti jedan ozbiljan kongres u gradu Osijeku. I same dvorane hotela Osijek su po meni nisu kao cjelina zadovoljavajuće, jel? I mislim da bi se trebalo, da bi hotel Osijek i gospodin Škoda trebali na tome poraditi, koliko sam čuo da će biti nekakvih navodnih investicija u tom smislu riječi. Ali ja osobno sam zadovoljan, jer ja pratim uvijek, odnosno hotel Waldinger prati uvijek priču hotela Osijek i tu smo u odnosu na cijene se negdje usklađujemo i podržavamo, znači podržavamo faktički njihovu mogućnost malo većih kongresa. Hvala vam lijepo na uključenju u emisiju. Molim lijepo. Evo sad, nakon gospodina Mlinarevića i iskustva njegovih kao, rekli bismo, velikog hotelijera, imat ćemo prilike čuti i jednog od onih manjih za koje smo i ustvrdili kako u biti ih je sve više i više u našem gradu. Po vašem mišljenju, trebaju li nam veliki hoteli ili možda recimo kada bi zaživjeli oni koji su nekad bili poznati kao što su Central i Royal, bili to onda zaokružilo tu sliku tih velikih kapaciteta? Jer zna se reći da imamo manjih hotela, ali ako dođe, ne znam, autobus ili dva autobusa, ne mogu spavati svi na jednom mjestu. Da, tu se u potpunosti slažem sa gospodinom Linarevićem. Iskoristio bih ovu priliku i naglasio kako je upravo hotel Waldinger sa gospodinom Linarevićem na čelu prije nekoliko godina još dobio također jedno vrlo vrijedno priznanje za najljepši mali hotel na kontinentu. I zaista je taj Waldinger tako sladak, sad ispada da se hvalimo međusobno. Međutim, odgovor na vaše pitanje je da smatram da u gradu Osijeku, barem u narednih nekoliko godina, nije realno očekivati nekakvu veliku investiciju. Da. Možda ovo proširenje, o čem Bero priča, da, možda će se tu otvoriti još neke dvorane koje bi bile pogodne za kongrese. Ono što je relativno jasno i vidljivo i u najavi rečeno, Bizovac će se renovirati, tvrtka Blue Sun, i tu će biti dakle jedan isto tako pomak u kapacitetu. Osobno držim dakle da će se u gradu raditi više manjih butik hotela i da oni svi zajedno opet čine nekakvu sinergiju za velike kongrese.
mi nismo spremni, ali smatramo... Ali nemamo ni dvoranu za velike kongrese, pa se ne moramo toga bojati. Da, zatvoreni krug, ali smatram da grad kao jedna urbana sredina i ponuda sa opet svojim tim okruženjem prirode, Baranje, Erduta, Vinogorja, Đakova, je zgodno za te takozvane city break aranžmane, mm-hmm. gdje će se već posjetitelji smjestiti. Važno bi bilo da ipak su kapaciteti, barem po pitanju tur operatera, za ono 40-tak na, i dalje je autobus možda jedna baza. Da. Premda se tu prema određenim procjenama stručnjaka mijenjaju u turističkom smislu i navike i dosta posjetitelja bukiraju sami. Internet je promijenio, dakle puno toga pronalaze smještaje, dolaze vlastitim aranžmanom ili spominjali ste i zračnu luku, pa evo i varijantu sa željeznicom, sa sutra i plovni smo pa i brodovima. Tako da je tu za očekivati više, ja i dalje mislim, manjih hotela, ali ono na čem trebamo poraditi to je na okupljanju, a to su neka sportska događanja, kulturna pa i poslovna, a već će se posjetitelji raspršiti po gradu i naći gdje im mjesto. Da, nismo srećom toliko velik grad da se ne mogu na kraju okupiti ponovno na jednom mjestu. Ja se nadam da će ove kolege uskoro uspjeti dobiti gospodina Glavaša na telefon da kaže i on svoj dio iskustava vezan uz ove manje smještaje. U jednom trenutku spomenuli smo Staru pekaru. U njoj će također biti smješten i jedan hostel. Ne onoliki koliko se planiralo u početku, nešto manji, ali vjerujemo dovoljan po broju ležajeva. Pa to je jedna, dakle, vrlo značajna investicija i cijela koncepcija, dakle, da se obnovi ta stara baština, da se od napuštenog stvori jedan novi sadržaj i ako se gleda, dakle, cjelokupna priča i za obnovu trga Vatroslava Lisinskog i za sam taj prostor koji će omogućiti uz hostelski smještaj i niz drugih, dakle, da se prostori ti opleme i da se puste unutra različite kreativne radionice, stari zanati, zatim mogućnost edukativnih radionica za posjetitelje, plus ti sadržaji koji bi se mogli raditi onda na trgu, kontinuirano tijekom cijele godine, jer ipak ovaj možda središnji trg u tvrđi i nije najpogodniji za neke... Da, zbog samog kužnog pila na sredini. Da, tako da ja vjerujem da će ovo biti zaista jedna odlična priča, tim više što je za sada, evo ponavljam, jedan napušteni i zapušteni prostor i dio grada koji nije zapravo imao nikakvu funkciju. A kad se opet poveže dolje do Bastiona pa do promenade, bit će to zaista jedan lijep džir, kako Osjećani vole reći. A i kroz povijest mi stariji koji duže pamtimo, onda znamo kako su Osjećani, a onda i posjetitelji koji u Osijek dođu, mijenjali, dakle, lokacije okupljanja svojih, tako da vjerujem da kad se to uredi, da će ono dosta opet ljudi tamo. Iako se sad i Korzo malo opet vraća, nekadašnji stari, jedno vrijeme je bila Radićeva, prije još Stepinčeva, tako da uvijek neka nova zona bude in. Da. Imamo sada na telefonskoj liniji gospodina Ivana Glavaša, inače i turističkog vodiča, ali i vlasnika malog smještaja. Dobar dan i dobro nam došli u program Osječke televizije. Dobar dan, dobar dan. Evo, za početak, koliko ležajeva vi imate? 4 ležaja. Koliko dugo radite, kakva su evo vaša dosadašnja iskustva i kako biste vi procijenili i ocijenili ovu godinu koja je iza nas? Uh-huh. Pa sa smještajem radim nešto malo kraće od godine dana, ali koliko sam primijetio, sve više je turista koji nam dolaze u grad Osijek, sve više upita u ovih posljednjih godinu dana i vjerujemo da će taj trend se tako i nastaviti. Kako to da ste se vi odlučili krenuti u tu vrstu biznisa? Pa pošto radim dugo godina kao turistički vodič, putujem tako po Europi i po svijetu, vidio sam da je to jedna grana, taj turizam koji se sve više razvija, čak i kod nas na kontinentu, i eto, odlučio sam probati sa tim privatnim smještajem u centru grada, u Osijeku. Uh-huh. Ima li planova za dodatno širenje? Pa ako se ovakav trend nastavi u budućem nekom periodu, u narednih godinu, dvije, sigurno da ćemo se i mi dalje širiti. Da. Gospodin Mlinarević je spominjao veliku razliku između ponude koju imaju hoteli i koju imaju
smještaj kao što je, pretpostavljam, vaš. Što vi mislite evo o tome? Je li današnjem turistu dovoljno ono što mu mali smještajni kapaciteti nude, odnosno jedinice kakve su vaše? Pa to je sve zavisi od turista koji dolaze u naš grad. Mm-hmm. Netko želi ostati u hotelu gdje ima i doručak, neko opet želi malo jeftiniju varijantu, tipa apartman, soba ili tako nešto, hostel. Tako da sve zavisi od želja gostiju koji dolaze u naš grad. Kao turistički vodič, možete li onako procijeniti i ocijeniti kakvi su naši smještajni kapaciteti u našem gradu, naša turistička ponuda u odnosu na neke, možda recimo, slične europske destinacije, da sad baš ne idemo na neke velike gradove? Pa Osijek ima dosta kvalitetan smještaj, imamo dosta hotela, dobru kategorizaciju i imamo čak dosta i puno, dosta i privatnog smještaja. Mm-hmm. I on je isto dosta kvalitetan za razliku od možda nekih drugih sličnih gradova poput Osijeka u srednjoj Europi. Uglavnom, znači, svijetla je budućnost pred nama. Definitivno. Ako ovako nastavimo kao što smo radili u posljednjih 5-6 godina, ne moramo se ničega bojati. Idemo naprijed. Da, idemo napraviti zaokret od industrijskog grada prema turističkom. Očito smo na dobrome putu. Hvala vam lijepa na uključenju u emisiju. Ok, hvala vama. Pozdrav. Dotakli smo se znači i velikih hotela, malih hotela, hostela. Treba li Osijeku kamp? Imaju li uopće urbane sredine kao što je naš grad kampove u svom sastavu? Možda baš sama središta grada ne, ali zasigurno neki rubni dijelovi imaju i trebalo bi to raditi. Mi smo dakle negdje tamo krajem godine imali čak u organizaciji Ministarstva turizma i jednu inicijativu za pokretanje kampa odmorišta. Riječ je dakle o jednoj anketi postavljenoj na više lokacija i više gradova kako bi vidjeli spremnost lokalne samouprave da to stave u svoje prostorne planove. I imali smo i goste iz Slovenije koji imaju određena iskustva upravo sa tim kamperima da. U Sloveniji. I možemo reći, dakle, povezano sa ovim i cikloturistima, da je to također jedan vrlo značajan trend u Europi, mm-hmm. da raste ta potražnja za takvim oblikom smještaja. I sugerirano nam je svakako, dakle, da Osijek poradi na tome, ako ništa, a onda na kamp odmorištu, jer je puno jednostavnije i ne zahtjeva osoblje koje bi tamo radilo, nego samo da je uređeno, da ima infrastrukturu, da. Gdje bi zapravo ti kamperi, kako i sama riječ kaže, odmorili se ili prenoćili. Ono što su nam sugerirali ovi kolege iz Slovenije, a to je da je obilježje, dakle, takvih turista velika mobilnost, što mm-hmm. im samo govori, i ako ta destinacija u kojoj oni dođu im se ne sviđa, oni vrlo brzo idu dalje. Da. Dakle, to je ono ljubav na prvi pogled, što se kaže, zašto vjerujemo da će Osijek svojim, opet evo spomenutim i od kolege Mlinarevića i Glavaša, sadržajima koje nudi, ljepotom, gostoljubivosti ljudi, gastronomijom, biti privlačno za ovaj segment gostiju, zato što opet oni sami po sebi ne imaju nekakve tamo namirnice ili neka kuhala ili nešto da. Kao prije, nego u pravilu su trendovi da se hrane, dakle, mm-hmm. domaćom autohtonom hranom u lokalnim restoranima. Da. Ono što su također trendovi u takvom novom segmentu, kako kažu, posebnih oblika ovaj mm-hmm. turizma, je da ti posjetitelji zapravo vole kušati i doživiti tu hranu u razgovoru sa lokalnim onda konobarom, kuharom, vidjeti ambijent, da li je to tvrđa ili neka druga lokacije u Osijeku, i to nose kao doživljaj. Možda već sutra idu dalje, ali da. Pojeli su, popili, obišli, malo razgledali i ono, put pod noge. Slična je priča i sa, dakle, cikloturistima, jer je česta i kombinacija mm-hmm. da kamperi sa sobom voze i da. Bicikle i da im je taj kamp ili kamp odmorište jedna kratkotrajna baza gdje kreću dalje. A tu opet spominjem osječki jedan kuriozitet položaja. Mi smo, dakle, relativno veliki grad na samom rubu parka prirode. Da. To, ko to ima, ono, rekli bi.
a potom onda dalje opet i vrlo lijepe vinske ceste Baranje. Vidjeli smo i niz fotografija i video materijala sad već na tu temu. I smatramo da je to izuzetno zapravo dobro sinergijsko okruženje ruralnog i urbanog ili obrnuto. Dakle, oni koji su opet došli možda primarno potaknuti motivom za dolazak da obiđu Rilj, da prođu Baranjom, oni će možda doći u Osijek, kraće se zadržati, nešto konzumirati ili noćiti ili obrnuto, ali ipak doći. I smatram dakle, da općenito ovdje mi na kontinentu još uvijek nemamo razvijene sadržaje dovoljno duge da bi ovdje ljudi boravili na više od tri dana, ali su i trendovi dakle, da posjetitelji kraće odmore kroz godinu koriste, da putuju više na različita odredišta i onda danas ste bili tu, sutra idete nekamo drugdje. I dakle da ti city breakovi nam samo idu u korist i zaočekivati je da će i kampera i biciklista, bajkera također, mislim i njih smo možda nepravedno zaboravili, koji također vole putovanja tim cestama vijugavim, sa lijepim pejzažima i krajolikom do puke autoceste koja možda nije uopće toliko zanimljiva. Dakle, sve to čini jedan spektar posjetitelja i teško je reći mi smo odredište za nekoga specijalizirano, nego za više dakle, struktura različitih. A ovo još da se samo vratim na ovaj smještaj što ste rekli. Mi smo nedavno imali u Hrvatskoj gospodarskoj komori upravo poticanje tog malog obiteljskog smještaja, jer očito da i ljudi koji vode politiku turizma u našoj zemlji su procijenili, a i Ministarstvo gospodarstva, da je nerealno očekivati velike investicije. Ali to malo investiranje u preinaku nekakve možda i naslijeđene nekretnine opet otvara radno mjesto. I ono je po sebi značajno zato što si sam svoj poslodavac. I smatram dakle, da i dalje ove mjere zapošljavanja, onda poticanja, dakle, ulaganja i bespovratnih sredstava u turističku infrastrukturu će samo još doprinijeti više da se ljudi odluče reinvestirati u neki prostor ili nadogradnju ili proširenje. Imali ste smještaja, sad možda idete u nekakav mali wellness, u nekakav džakuzi, teretanu ili naprosto najam bicikala ili nekog drugog vozila koje bi po gradu moglo se koristiti. Zagreb je baš onako jedan odličan primjer, doduše velikog grada, znatno većeg od našeg i glavnog grada jedne zemlje, pa je teško mjeriti, ali oni su jako, jako puno dobrih primjera i trendova pokazali baš na tom urbanom turizmu i mislim da ono u njih možemo značajno gledati. Da. Mi imamo jedan svoj brend, sad kad spominjemo i kampiranje, odnosno spavanje pod šatorima, ali i bicikle, onda se naravno automatski nameće i Pannonian Challenge, s obzirom da velika većina, ajde reći ću tako, da ne kažem baš svi, koji dolaze i natjecati se, ali i sa natjecateljima koji sudjeluju na Pannonian Challenge-u, uglavnom upravo na taj način prespavaju i borave u gradu. Pannonian Challenge doista je evo, izrastao u nešto na što Osijek može i treba biti ponosan i moramo biti jako sretni što su ostali u stvari u našem gradu jer imali su jako teških trenutaka i dvojbi hoće li otići iz Osijeka, bile su primamljive ponude iz nekih drugih gradova, ali ipak lokal patriotizam je prevladao. Prostora naravno i za dodatno ulaganje u njih uvijek ima. Naravno, dakle, entuzijazam je u pitanju što sami kažete je ogroman i zaista evo, koristim i ovu priliku odati priznanje cijeloj toj ekipi Pannoniana, dakle, to je nekolicina entuzijasta koje godinama unatoč svim ovim poteškoćama odoljevaju. I smatram da je došlo zapravo vrijeme da taj brend, isto tako kako to sad popularno reći, Pannoniana po kojem je Osijek postao prepoznatljiv ili je to nešto od sadržaja koji ga čine jedinstvenim za razliku od brojnih drugih sredina u našem okruženju gdje takvog natjecanja ili događanja nema, da zaista probamo svim sinergijskim snagama taj Pannonian promovirati, odnosno možda bi bolje rekao i prodavati. Da. Dakle, evo, sad je pravo vrijeme da se sjedne. Pannonian je najavljen za svibanj. Dakle, dovoljno vremena da se
promiče ta aktivnost, ali isto tako da se svi zainteresirani subjekti koji bi se našli poslovnom interesu oko Panonijana, bez obzira da li su to prijevoznici, da li su to smještajci, da li su to agenti koji bi rekli osim Panonijana ovdje možete otići i u Rit, otići i do neke vinske ceste, probati određene delicije koje nudi i grad, ali i njegovo okruženje, da zapravo posjetitelji imaju što bogatiji sadržaj kako bi u što većem broju došli. Smjestit će se sigurno, kapaciteta ima dovoljno, ali ono što bi možda još moglo ići, dakle, u dodatnom programu na kojem Panonijan je odlično narasao u smislu natjecanja. Da. I to je prvoklasno, no vjerujem da ima prostora za zabavu još, za različite zabavne sadržaje nakon, dakle, ovog samog natjecateljskog dijela, i tu svakako da svaka ideja i kreativna i prijedlog su dobro došli, ali evo smatram da je grad je već postao na neki način onako sa tim Panonijanom neraskidivo vezano od onog preskakanja tramvaja, to opet sad dolazimo i do tramvaja kao nešto što je Osijek, po čemu je Osijek specifičan, pa onda skate park je smješten uz rijeku Dravu koja također je jedno značajno obilježje grada. I to onako jednu neraskidivu vezu čini. Baš smo komentirali na posljednjem čini se Panonijanu gdje je to došlo od jednog malog skate parka na Srednjiki, u onom kutu srednjoškolskog igrališta. Mislim, znate, svi smo mi zapravo nezadovoljni možda nekim sporim pomicanjem, odnosno progresijom u nekim djelatnostima, ali opet ono, ako uzmete u obzir da je za sve potrebno vrijeme i jedan veliki trud, dakle sinergijski trud, više ljudi u različitim segmentima koji čine neki proizvod zajednički, bila to promocija, bila to izgradnja manifestacije, bila to sportska priredba, za sve zapravo trebaju timovi. Da. I koliko su ti timovi složni, kreativni, zajedno gledaju za nekako opće i osobno dobro, utoliko je bolje. Ali opet hoću reći, evo, taj Panonijan narasao na pravo čudo od događaja i treba ga dalje još više forcati. Da. Kada govorimo o mladim ljudima, uglavnom to jesu mladi ljudi vezani uz adrenalinske sportove, onda je naravno i digitalno doba tu usko vezano. O tome ćemo s našim sljedećim telefonskim sugovornikom, pa molim kolege da ga nazovu. A ja bi još da mi kažemo pokoju riječ dok nam gospodin Weinberg se ne uključi u emisiju. Koliko je danas teško uopće raditi tu promociju? Evo sad smo recimo govorili o Panonijanu. To je jedna potpuno drukčija vrsta turista koji dolaze u naš grad, koji imaju neka totalno drukčija očekivanja od recimo nekog, da banaliziram, bračnog para koji je evo došao kruzerom u naš grad. Da, različite naravno vrste promocija su u biti potrebne da bi se privuklo različite vrste ljudi. Ja ću sad reći jednu, evo, zapravo rečenicu koju je s pravom nedavno pitao u razgovoru kolega Mlinarević, a to je da probamo detektirati tko su naši gosti. Da. I zašto oni dolaze. E-Visitor, dakle, sustav koji ove brojke generira, nam to još uvijek, nažalost, ne može sa sigurnošću reći koji je motiv vašeg dolaska, da li ste vi došli poslom, da li ste došli u shopping, da li ste došli u posjet nekoj rodbini, ali nećete se sad gurati tamo kod njih u dnevnom boravku, nego ste odsjeli u nekom od apartmana ili spomenutih hotela. Tako da, dakle, to je onda isto pitanje i po pitanju promocije. Međutim, evo, nadam se da ćemo ovu godinu početi dobro u suradnji sa upravnim odjelima u gradu Osijeku, sa kolegama iz medija, sa kolegama koji se bave digitalnim marketingom, da ako ne, onda da pucamo sačmom, što se kaže, a ne ciljano, ali da okrenemo možda onda stvar drugačije, pa da kažemo, ajdemo pokušati grad Osijek kao destinaciju promicati i kroz manifestacije. Da. Tu bi se sad već onda moglo ipak, što ono kaže, segmentirati ciljano tržište, pa da kažemo, ako imamo, dakle, u proljeće Panonijan, ako imamo, a smatramo da je vrlo
potencijalno dobro manifestacija Craft Beer Festival. Ako imamo određene ljetne programe od ljeta kulture do osječkih ljetnih noći, pa onda opet u jesen dani piva kao najstarija opet pivovara i tako dalje. I opet dođemo do adventa u prosincu. Praktički imamo gotovo cijelu godinu sa 5 ili 6 različitih značajnijih manifestacija, plus još onda nekoliko manjih, i onda idemo pokušati segmentirati ciljanu publiku na ta događanja, premda opet bi se moglo reći, čujte, pivo vole i mladi i stari i obitelji, bračni par, ili tako da teško je možda tu razviti, ali zapravo internet je vrlo pogodan za sve. Da. A onda je to već kroz ove tražilice na Googlu. Ali s druge strane, kažem, planiramo sada već u ranom dijelu godine pozvati što više i turističkih novinara. Da li su oni blogeri, da li oni pišu za određene tiskane časopise ili rade za elektroničke medije kao što je vaš, mogu reći sve jedno nam. Samo neki bude što više i nek se čuje dobar glas. Da. E sad kad govorimo o toj digitalizaciji turizma, onda imamo pravog sugovornika na telefonskoj liniji. Riječ je o gospodinu Krunoslavu Weinpertu, koji inače je i pokretač između svega ostalog koncepta Pointers, za koji je dobio i značajnu nagradu. Dobar vam dan i dobro nam došli u Vruću liniju Osječke televizije. Dobar dan i vama, hvala vam puno na pozivu. Evo, pozdravljam vašeg gosta, direktora turističke zajednice Osijek. Mi koji živimo u Osijeku, naravno, nismo turisti u svom gradu, pa možda još uvijek ima i onih koji nisu upoznati sa samim konceptom Pointers, ali isto tako i aplikacijom koja je, evo, nakon, ako se ne varam, 2013. kad je ideja nadošla i zaživjela prošle godine i dobili ste nagradu za to. Ajmo malo reći o čemu je uopće riječ, što je to koncept Pointers. Da, evo. Koncept Pointers je osmišljen te 2013. godine, ali 2015. smo ga tek plasirali na tržište, i to prvo na otoku Krku. Naravno da je Jadranska obala bila u stvari pravi primjer gdje se to može istestirati, vidjeti kako to funkcionira. On je u stvari osmišljen da kroz više digitalnih platformi, trenutno govorimo o 7 digitalnih platformi, znači uskoro imamo još 2, a to će biti 9. Kad govorim digitalne platforme, znači mislimo naravno na web stranicu, aplikaciju za Android telefone, iOS telefone, Facebook, Twitter, Instagram, YouTube. Uskoro dodajemo i blogove te Google+. Pomoću svih tih platformi, znači sinkronizirano uz produkciju što fotografija, video materijala, virtual reality-a u video obliku, dižemo vidljivost određene destinacije. Rezultati su pokazali svoje i jednostavno primjećeni smo u toj branši, ne samo u Hrvatskoj nego i u svijetu. Dobili smo, kao što ste rekli, nekoliko nagrada. Najznačajnija nam je bila od tvrtke Viknet, koja nam je, znači, proglasila nas herojima digitalnog doba prošle godine 2017. Ali kad to prenesemo sve na Osijek, znači mi smo uspjeli početkom prošle godine ostvariti suradnju sa turističkom zajednicom grada Osijeka. I ta suradnja je urodila dobrim rezultatima, ja mogu reći, jer je već Osijek bio predstavljen prošle godine na sajmu, najvećem sajmu turizma u Berlinu, našim prisustvom, jer smo mi jedina takva agencija koja je prošle godine bila prisutna na tom sajmu u Berlinu. A kroz ove online kanale komunikacije, evo baš sam sada otvorio izvještaj, znači samo podatke vezane za grad Osijek i taj detalj vidjelo je više od 318.000 korisnika, točno 341.000 do prije mjesec dana otprilike. Evo, to je možda odgovor na to koliko smo mi digli vidljivost grada Osijeka kao turističke destinacije, ciljanim tržištima i globalno, jer ne treba zanemariti naravno ni tržišta koja su nama inače dominantna i vrlo bitna, ali čak ni udaljenija s kojih također želimo privući određenu količinu turista. Naravno, razvoj interneta, porast broja korisnika koji ide nebu pod oblake, otvara jako puno mogućnosti za privlačenje turista na neku određenu destinaciju. Što ste vi stavili kao nekakve ključne sadržaje kada je naš grad u pitanju? Zbog čega bi netko trebao doći u Osijek? Da, dobro pitanje. Pa nama kao Osjećanima to baš i
nije bilo tako teško, naravno, jer živimo u ovom gradu, znamo što to sve lijepoga Osijek ima. Znači, ukupno je postavljeno 464 točke interesa mm-hmm. u sam sustav Pointersa. Znači, te točke se konstantno obnavljaju, ažuriraju se podaci, ali smo se posvetili nekakvim video sadržajima gdje smo mi Osijek predstavili kroz jedan kratak video u 60 sekundi, jednom novom tehnologijom na neki način. Samo taj video je imao reach veći od 50.000 znači, pregleda. Pa imali smo advent u Osijeku koji je evo zadnji možda, on nas je iznenadio jer smo imali preko 73.000, točno 73.923 ljudi je znači konzumiralo tu vrstu sadržaja. Mm-hmm. Znači ističemo ono što naravno inače ističemo, Europsku aveniju, Predivnu tvrđu, parkove, šetnice, gastro ponudu naravno i kulturnu ponudu. I vratio bi se na ovaj početak vašeg pitanja gdje kažete da gledajte, na globalnom tržištu mi Osijek možemo stvarno pokušati jako dobro pozicionirati. Nema nikakvog razloga da Osijek ne pronađe svoje mjesto pod suncem, ako mogu reći, u tom turističkom smislu, jer mi nismo ništa, znači ne bi se trebali podcjenjivati, nego bi se trebali nametati u tom smislu i povećavati broj dolazaka, naravno, i tražiti razloge zašto će turisti doći ovdje. A kad govorim tražiti razloge, moramo stvarati priče. Onda bi se tu nadovezao u stvari na Sašin također prijedlog gdje imamo dovoljno događaja kroz godinu, dovoljno manifestacija, samo treba suradnja svih sudionika koji imaju doticaja sa turizmom grada Osijeka, kako medija, odnosno vas koji nas podržavate u svemu tome, tako i svih ostalih kako bi na kraju Osijek stvarno došao na ono mjesto gdje pripada u svemu tome. Da. Hvala vam lijepa na uključenju emisije. Evo, naravno, puno uspjeha u radu i kada je ova aplikacija i čitav koncept u pitanju, ali i u svemu ostalom, jer nije jednostavno ići u korak s vremenom, da se tako izrazimo, biti updated. Da, evo, ako mogu samo iskoristiti priliku, možda bi vam Saša mogao dati više informacije o to da će Osijek već u prva dva mjeseca, znači ove godine, nove 2018. biti predstavljen i u Americi, znači u Floridi, na sajmu turizma u New Yorku, u Koreji, u Seulu će biti predstavljen 13. 15. u Tokiju. Sve to zaslugom rada turističke zajednice, znači grada Osijeka, našim odlaskom na te destinacije gdje predstavljamo sve destinacije koje smo obradili, ali kažem možda malo više informacija o toj temi kao i o virtual reality predstavljanju grada Osijeka kroz 2018. Mislim da je Saša ima informacije pa može vam to možda još pojasniti. Super, hvala lijepo na gostovanju. Hvala i vama, pozdrav. Slušam. Dakle, evo, gospodin Weinpert je zaista dobro predložio da sada kada već je obrađen na neki način Osijek u digitalnoj formi, tvrtka Pointers koja evo ima dakle poduzetničke ambicije širenja na još jednu značajnu mm-hmm. djelatnost, a to je turistička agencija mm-hmm. i oni su sad već formirali tvrtku Pointers Travel, oni će zapravo pokušati sada to sve što su obradili i nuditi tržištu. Da. Što je zapravo hvale vrijedno, uz dakako pozivi svim drugim turističkim agencijama da se priključe. I onda smo evo sad već početkom godine u suradnji sa Hrvatskom turističkom zajednicom, a i njihovim dakle samostalnom inicijativi i nekim odlascima na daleka tržišta, kažem u suradnji sa predstavništvima, definirali neke turističke sajmove, izložbe ili slična događanja gdje bi zapravo tvrtka Pointers pronašla agente partnere mm-hmm. kako bi odmah i ponudila konkretne da. Proizvode. Nadalje, s druge strane, evo danas smo baš imali u gradu jedan radni sastanak na temu dakle, gradova prijatelja mm-hmm. koje grad Osijek ima jako puno da. I da također određeni kontakti sa tim gradovima prijateljima ne budu samo protokolarni, da. Nego dakako da budu u smislu gospodarskog povezivanja i razvoja, ali i turističkog da. Predstavljanja. Znači, sad kad mi pogledamo opet spomenuti vizitor, od ukupnog broja gostiju koji dolazi iz stranih zemalja, na prvom mjestu je Njemačka, dok su ostale zemlje koje slijede onda redoslijedom su na neki način susjedi, što mm-hmm. ne čudi za ponudu kontinenta.
ne samo kod nas, nego je to slično i u drugim zemljama. Znači, tu su onda Slovenija, Srbija, Bosna i Hercegovina i Mađarska. Tu izuzetno imamo gradove prijatelje i dobru suradnju i zasigurno trebamo u bilateralnom smislu ih i pozivati, ali i ići kod njih u predstavljanja. Tu je i grad Nitra koja je nedavno bila u gradu Osijeku i također je dogovoren jedan bilateralni sajam, odnosno predstavljanje našeg gospodarstva i turističkih potencijala. Tako da ćemo evo iskoristiti i materijale, ali i tvrtku Pointers koja je još sprema jedno iznenađenje da bi ta vizualizacija bila što atraktivnija, ali to ćemo kad bude. Ima vremena, da. Ima vremena za razliku od nas koji baš više i nemamo vremena. Da vjerujemo u dakle, dobre promidžbene efekte koji će i ovo priznanje i ukupno ta dakle, jedna sazrela ponuda, sad to treba samo plasirati. Da. Dalje. Kratko, u minuti, moramo se dotaknuti adventa s obzirom da je, evo, prema nekim brojkama nadmašio onaj prošlogodišnji, ali isto tako bilo je jako, jako puno, uvjetno rečeno, nesuglasica među sugrađanima. Dio je bio ljut, nezadovoljan što je advent izmješten iz tvrđe, drugi su bili oduševljeni time što je prebačen u središte grada. Kakve su sad one povratne informacije? Imali već nekih razmišljanja što ćemo na godinu, hoćemo se raširiti? Možda najbolje bi bilo da bude i u centru i u tvrđi, pa smo onda pomirili sve strane. Ono što bi bilo zasigurno jako dobro da sad kad je to sve friško, da se napravi jedna, što se može, ozbiljnija rašlamba, kako od strane same tvrtke organizatora, tako i gradskih službi upravnih odjela, turističke zajednice, vijeća turističkog koje na neki način je i donijelo odluku da se izabere taj organizator i da puno ranije krenemo u novi advent. Mm-hmm. Znači, to je nešto što je sad 2-4 godine za redom zaista se etabliralo. Da. I bez obzira na priče ovdje ili ondje, bolja ponuda ili skromnija, duže radno vrijeme koje treba ili veći broj možda ugostitelja ili sadržaja, zasigurno dakle da je advent postao dio turističke ponude ovog grada i da na tome treba ustrajati. Kogod radio taj posao adventa, bit će mu puno lakše ako se krene to puno ranije, jer i sve ozbiljnije tvrtke koje žele nastupiti u adventskim događanjima to onda stavljaju u ozbiljnije planove. Isto tako je važno naglasiti dakle, da vidimo sa dakle, gradskom upravom po pitanju i lokaliteta, jer grad je taj koji daje dozvole za određene površine i da se isto osmisli dakle, da li ovu priču širiti još na nekakve u neposrednoj blizini zone ili neke druge, ali ja moram evo i svoje osobno mišljenje dati da ne mora se to sve samo kopirati ovi drugi gradovi, ali svaki iole ozbiljan grad ima advent u svom središtu. Da. I to je nešto što je obilježje, a niko nema na nekim periferijima ne podcjenjujući dakle tvrđu. Tvrđa je onako se čarobno stvorila i zaista je to sve pohvale, ali opet smatram da i ovaj središnji dio grada ima svoje prednosti, ali dakle svaki proizvod, pa i taj adventski se može iz vremena, iz godine u godinu razvijati, što vjerujem da će biti i u ovom slučaju. Da. Gospodine Urovinj, hvala lijepo na gostovanju u emisiji. Evo, da ova 2018. bude barem jednako uspješna kao i 2017. ali čini mi se da bi mogla biti još bolja jer krenulo se uzlaznom putanjem. Hvala vama dakle, na pozivu, hvala vam na lijepim željama. Vaša je uloga, napominjem još jednom i kao elektroničkog medija, vrlo značajna, ako ne u onom smislu nekakvog neograničenog dosega, budući da ste ipak regionalna televizija, ali i kroz ove platforme internetske imate neograničen doseg, ali ono što je jako važno, utječete na svijest lokalnog stanovništva, a oni su sjajni promotori svojim prijateljima, rodbini ili nekom trećem koji ih pita što ima u Osijeku da znaju promicati naš grad i njegovu baštinu. A možda i osmisliti nekakav svoj vlastiti biznis, pa evo uključiti se na taj način u turističku ponudu našeg grada. Hvala još jednom. Cijenjeni gledatelji, hvala i vama što ste bili uz nas i ostanite naravno i dalje uz program Osječke televizije. Doviđenja.
Bijeloplavi osječki taksi pokreće grad. Brz, točan, a siguran i pouzdan. Samo je jedan osječki taksi. Nazovite 031 200 200.